činjenica koju smatram da hrvatska javnost mora znati. Hrvatski suverenisti su uvijek bili i uvijek će biti za zajedništvo na našem dijelu političkog spektra, jer samo udruženi možemo razviti duopol HDZ-a i SDP-a, zbog koje Hrvatska desetljećima stagnira. Spremni smo staviti kvalitetu naših kandidata i sve osobne ambicije u službu zajedništva, jer samo zajednički možemo mijenjati Hrvatsku na bolje. Osjećam kako nam svi izbori posljednjih desetljeća dokazuju kako zbog razjedinjenosti suverenističko-kršćanskih opcija na izborima veliki broj glasova propada, jer se raspoređuje na nekoliko kandidata. Posljednje tri godine ponavljam kako zajedništvo nema alternative i to je slogan Hrvatskih suverenista. Jasno da svi znamo da imamo kvalitetne kandidate i to trebamo koristiti kao naše zajedničko bogatstvo u interesu svih birača u našem dijelu političkog spektra. Kao ozbiljna stranka s 4 saborska mandata i jednim europskim parlamentarcem, mi se uvijek spremamo na samostalan izlazak na izbore. Tako i to i ovaj put. Imamo odlične kandidate, što se je vidjelo na posljednjim parlamentarnim izborima, na kojima su naši kandidati osvojili puno preferencijalnih glasova. No spremni smo staviti kvalitetu naših kandidata i sve osobne ambicije u službu zajedništva, jer samo zajednički možemo mijenjati Hrvatsku na bolje. Vrijeme je da ja zamijenimo sa mi i na prvo mjesto stavimo naše birače i boljitak Hrvatske. Zato potpuno otvoreno pozivamo Domovinski pokret i Most i sve stranke sličnog profila da idemo zajedno na izbore. Dijelimo iste temeljne vrijednosti i samo zajedničkim izlascima na izbore možemo okupiti naše birače, konačno razbiti duopol HDZ-a i SDP-a i izmijeniti Hrvatsku. Siguran sam da je našim biračima dosta podjela i prepucavanja, prebacivanja odgovornosti na druge. Naši birači dali su nam mandate u Saboru, ali ni mi, ni Domovinski pokret, ni Most samostalno ne možemo promijeniti Hrvatsku. Zajedno to možemo napraviti. Do lokalnih izbora je nešto više od 5 mjeseci i zato još jednom pozivam sve suverenističke kršćanske političke opcije, a posebice parlamentarne stranke, Domovinski pokret i Most, da što prije sjednemo za stol, ostavimo naša ega i osobne ambicije sa strane i na prvom mjestu ostavimo interese naših birača, jer samo zbog njih smo svi tu.